Zagrebačka filharmonija izvela je dva sjajna koncerta s djelima ruskih skladatelja Rimski-Korsakova, Čajkovskog i Rahmanjinova. Glazbena je večer otvorena suitom Ruski Uskrs 15-minutnim dijelom koje je zagrebačka publika prvi put čula u Lisinskom. A prvi se put kao solist nakon dugo godina i to u varijacijama na rokoko temu Petra Iljića Čajkovskog predstavio violončelist Luka Šulić, donedavno glazbenik u Tu Čelos. Šulić je osvojio niz nagrada na međunarodnim natjecanjima, kao solist surađivao je s nekoliko velikih orkestara, sada i sa Zagrebačkom filharmonijom. Fantastično je bilo, suradnja je bila savršena, maestro Kitaenko je stvarno, malo su me prepali da je vrlo strog, ali je bio jako ljubazan prema meni i ja mislim da sam ostavio dobar dojam na njega. Ja mislim da se to osjetilo i na pozornici.